Tira, evo ga, 19. jul 2021. godine. Evo nakon jučerašnjih loših vremenskih prilika, obilne kiše na intervalima. Nije se moglo ni brdo ni planine, preko planinske krajeve ni vozi biciklo. Evo, danas je vrijeme, kod nas nema kiša, ali tamo gdje ja vozim bajs, gdje sam želio izađen, danas će to biti kišovito. Još sutra, evo iskoristio sam ovo jutro nakon jučerašnjeg dana u teretani, cijelog dana provedenog u kućnoj teretani. Da sam s takvom lakoćinom da je to nešto nevjerojatno. Evo, na moment je oblačno vrijeme, sunčanim intervalima, očekuje se podnim časovima obilne kišne padavine. Evo izašao malo dresi da malo testiram jedan šator na vodoprusnost ili na kišu. Vidjet ćemo kako će se pokazati, mislim da ide idealni uslovi za to. Evo fleku u ladovinu, evo idemo lagano, tu smo neki 15-20 minuta do kamp pozicije. Osim stvari, idemo odmah na selo Rujevo, na kapavicu, vidimo kako je stanje sa vodom, ili se dopunila malo kapavica. Trebalo bi da je ovaj nakrčešnji padavina. Evo ljudi, ovo je raj. Evo idemo čak pomalo. I ovdje mogu reći već preko Vidikovca i s ovom stranom usponima daške vjetrića nije bilo, nekako je zaklonjeno od vjetra. Evo ovdje već malo pirka vjetrić, tako da ovdje ono to stop još da malo ovaj vjetar rasladi. Predivan dan, neka malo kiše bude, pone, testiramo ovaj šator, ili promočuju ili ne promočuju.